Iza nas je ocjenjivanje uzoraka za 27. vinistru, koja bi se, ako sve bude u redu, trebala održati u lipnju. Sve je proteklo u najboljem redu, naravno morali smo se držati epidemioloških mjera, no uspjeli smo odraditi ocjenjivanje uspješno sa nešto manjim brojem komisija. Moram reći da je zaista kvaliteta vina na zavidnoj razini kao i svake godine i što se tiče prošlogodišnje berbe 2020. ali isto tako kod zrelih odležanih vina iz prijašnjih berbi. Najveće iznenađenje ove godine desilo se u kategoriji mladih Malvazija, a ujedno i na natjecanju za svijet Malvazija, znači prvenstvo svijeta u Malvazijama. Pobjednik je mala obiteljska garaž vinarija iz Markovca Denisa Bernobića. Denis, kako je došlo do ovoga dobroga rezultata? Evo, ja sam četvrta generacija obitelj Bernobić u vinarstvu. Do rezultata je došla velikim trudom. Ovu godinu smo odlučili izaći sa botiljama vani. I pogodili ste? I jesmo i pogodili i drago nam je što smo to napravili. Denis, živi li u to ime? Franko Katunar je kralj zrelih Malvazija u Istri. U zadnjih 6 godina njegova zrela Malvazija Kolina 3 puta je bila šampion ministra. Evo, to je samo dokaz da znači Malvazija može i u varijanti zrelih i odležanih Malvazija, ono što prije 20-30 godina se nije vjerovalo. Danas je upravo to dokazano i drago mi je da imamo tu varijantu, da imamo znači vina koja ćemo moći gustirati i degustirati za 20 i 30 godina. Živi li u to ime? Žive. Pobjednik u kategoriji Mladi teran je vinarija Tomaz iz Motovuna, ali nije samo ta zlatna medalja došla u ovu vinariju, već su dobili zlato i za berbu 19. i berbu 18. Tako je. Naravno, evo, kao što ste rekli, veseli nas ta zlatna medalja, odnosno ta titula šampionskog terana, ali isto nas veseli i ove godine, znači starije 1 i 2 godine. I nekako nas sve to zajedno i ojačava još tim više da stvarno postanemo etablirana vinarija što se tiče sorte teran. Veseli nas da je to baš i ove godine došlo sa i ugodnim rezultatima i rješenjem iz znači Europske komisije o zaštiti terana kojeg možemo ponovno slobodno i prezentirati kako njemu i odgovara, kako i stoji. Tako da, evo, sve ova je godina označena, obilježena sa teranom u svakom pozitivnom smislu. Živi li u to ime? Živi. U kategoriji zreli teran nagradu je ove godine odnio teran Santa Lucia iz berbe 2018. vinarije Kozlović, za kojega je grožđe raslo na jednom od najboljih istarskih vinogradarskih položaja. Pa jeste. Moja želja je bila da
preselimo jedan dio terana na vrh Santa Lucije. Znači, unutar Santa Lucije najbolja parcela, sam vrh brda i tu je posađen taj teran koji meni predstavlja jedan onako baš pravi izazov. I od berbe 17. imamo nešto u našem podrumu, znači prva berba je bila 17. 18. je već bilo nešto više i ja se nadam da će to biti jedan slijed novih dobrih terana u novoj kategoriji. Znači nešto što se može odležavati, nešto što može parirati velikim vinima, znači to je tendencija, ideja. Biće nam zanimljivo i u sljedećim godinama. Živjeli. Hvala. U kategoriji zreli refošk nagrada je, kao i skoro uvijek do sada, otišla u susjednu Sloveniju. Ove godine pobjedu je odnio refošk Capodistrija vinarije Vina Koper. Da, mi smo stvarno vrlo zadovoljni da smo dobili ovaj naziv šampiona i da stvarno je ovaj refošk koji je sa našom Malvazijom ono što je najbolje prodajno vino, to što možemo i mi da ponudimo i na slovenskoj strani i na hrvatskoj strani svim koji žele da pokušava naša vina. Ovaj refošk Capodistrija dolazi iz vinograda Debeli Rtič se zove, to je uz granicu s Italijom, ali u svakom slučaju ja mislim da je to jedno vrlo lijepo, elegantno, bogato vino koji se spoji sa stvarno puno različitih jedi, tako da. Živjeli? Živjeli.